Dijabetes ne možemo izliječiti, prema tome tu nema liječenja. Jedan put kad imate dijabetes, imate ga manje više za uvijek. A sljedeće pitanje, od čega dijabetes nastaje? Najjednostavnije je reći kad nema inzulina. Međutim, to je manje od 10% svih slučajeva dijabetesa, šećerne bolesti. To je onaj tip 1, to su stanja nakon što se operirala gušterača ili nakon što je bilo teških upala gušterače, gdje nema inzulina. Inzulin je najvažniji faktor za regulaciju šećera, nije jedini, ali je najvažniji. Ako inzulina nema, onda je to problem. Međutim, više od 90% slučajeva dijabetesa ima inzulina, ali ta inzulin ne radi dobro, nije dobro usklađeno i nedostaju neki drugi faktori. Kako ne znamo puno toga, tako ne možemo to ni liječiti. Taj tip 1 šećerne bolesti, taj nedostatak inzulina mi nadoknađujemo davajući inzulin izvana. Međutim, to nikad nije tako automatski dobro izregulirano kao iz vlastitih stanica gušterače, možda nešto sad sa zatvorenim sustavima je blizu ovog prirodnog lučenja inzulina, ali ovo drugo sve je tako nedovoljan, ali nužan nadomjestak. I onda se stilom prehrane i stilom života nastoji drugo riješiti. Što je cilj? Cilj je da se živi jednako kvalitetno i jednako dugo kao da šećerne bolesti nema. Dakle, regulirati kako tako te neravnoteže u mijeni tvari koje jesu šećerna bolest, da se ne bi razvile komplikacije tih neravnoteža. To su komplikacije šećernih bolesti, znači oštećenja bubrega, oštećenja krvožilnog sustava, oštećenja očiju i zapravo praktički svih organa u tijelu. Ono što čini šećernu bolest uzrokom invaliditeta i prerane smrti. Ako to uspijemo zakočiti, ako uspijemo regulacijom svih tih drugih faktora učiniti život osobe sa šećernom bolesti jednako kvalitetnim i dugačkim kakav bi bio bez nje, onda smo u sadašnjoj fazi uspješno liječili šećernu bolest. Za sad još ne možemo izliječiti. Kako uravnotežiti? Kako se radi, opet idemo s najjednostavnije priče. Ako nema inzulina, treba nadoknaditi inzulin. Tu nema govora, to je životno važni hormon i treba ga se dati. Za razliku od nekih drugih nadomjesnih terapija, ova je dosta komplicirana. Naime, razina inzulina normalno u zdravom organizmu jako varira tokom dana, ovisno o primarno prehrani, ali ne samo prehrani, nego o potrebama za inzulinom. Šećer u krvi se diže, povećava u stresu, povećava se pod utjecajem stresnih hormona, koje kakvih drugih stvari. Isto tako nekad može i previše padat, previše se trošiti, onda treba manje inzulina i to sve treba uskladiti. I zbog toga ljudi koji primaju inzulin moraju ga primati više puta na dan, moraju kontrolirati učinak, znači mjeriti svoj šećer u krvi i na taj način postići kako tako normalnu razinu krvnog šećera. Rekli smo, to nije dovoljno. Nije dovoljno samo davati inzulin, bitno je i prilagoditi prehranu, prilagoditi potrebu za inzulinom tim ograničenim mogućnostima djelovanja takvog dobivenog inzulina. Slična stvar vrijedi i za druge oblike šećerne bolesti gdje nije glavni nedostatak inzulina, nego raznih drugih faktora. Opet se radi o tome da napravimo organizmu najmanje napora za održavati tu ravnotežu. Znači, prehranu, tijelo, vježbu, funkcioniranje organizma
držati uvjetno rečeno najzdravijim, da bi se onda inzulin i svi ti drugi faktori trebali, opet uvjetno rečeno, manje prilagođavati. Što hoću reći? Svakome je zdravo zdravo jesti. Ali ako ste vi potpuno zdravi, ako svi hormoni, inzulin, ovo ono, radi dobro, onda ćete kompenzirati i nekakve eskapade u nezdravu prehranu. Ako imate šećernu bolest, onda svaki put kad nešto nezdravo pojedete, to će se i vidjeti. Vidjet će se na razini šećera u krvi koji će predugo ostati previsok. Vidjet će se u sastavu krvi što se tiče masnoća i tako dalje. Kad takvo stanje dugo traje, onda se razvijaju ove komplikacije na krvnim žilama. Dakle, bilo kakvo liječenje je prvo način života i način prehrane koji će maksimalno prištediti organizam i koji će tom cijeloj aparaturi za metaboličku ravnotežu dati najmanje težak zadatak, recimo. Ako to nije dovoljno, a procjenjujemo po parametrima metaboličke kontrole šećerne bolesti, onda se dodaju lijekovi koji djeluju na različite faktore i može ih se puno kombinirati. Ali opet naglašavam, lošim stilom života, nezdravim stilom života, preopterećenja prehranom i slično, mi možemo potisnuti sve dobre efekte lijekova. Tako da je ovo nužni uvjet za postizanje dobru regulaciju.